Co głowoje? Evo, startala je prva od dvije utrka danas na 12,5 krugova, 5000 metara, prvo idu juniorke i dalje smo ovdje na skoku dalje. Čekamo broj 408, to je Aleksandra Kuleba, jučerašnja osvajačica medalje u troskoku. Ovdje Marta Svrtan, jučer treća na 3000 metara. Molimo tatu Bakšića da se javi kod razglasa, tata Bakšić kod razglasa. Imamo jedno proglašenje, zapreke muški, može, imamo još tri kruga, stignemo. Nina Katalinić podijelit će komplet zlatne, srebrne i brončne medalje trkačima na zapreke članovima Agrama, a brončani je Antonio Blažić. Svi su išli u osobe rekorde, 10-10-43, drugi Omer Hasanbegović 10-07-60, a prva Hrvatska za juniore Ivan Cvitić, također Agram 10-05-07. Evo, čestitke Ivanu Omeru i Antoniju. A pratimo sada vodeću Martu Svrtan koja je u posljednjih 1000 metara. Crtam još dva kruga. Thank you.
Posljednji krug. Čini se da je odustala ovdje Večenović, Marica Križevaca, sada zvoni za i Gurušanac i Švardić, a smrtan je u posljednji 200 metara, 18-21 i njen rezultat iz prijave. Tara Iličinec, tamo sada na četvrtom mjestu, a možemo pozdraviti pljeskom pobjednicu na 5000 metara. Jučer je bila treća na 3000, danas je ovo prva na 5000 metara. Marta Svrtan, 2005. godište, se tiče Zagreb, bit će to negdje na 18.30. Evo. Thank you.